Dobrodošli na sat francuskog jezika za peti razred osnovne škole. Naša današnja tema – l'amitié. Da biste pristupili našoj današnjoj lekciji, potrebno je u adresnu traku vašeg internetskog preglednika upisati bit.ly pet l'amitié. Dakle, adresa je bit.ly pet l'amitié. Kada otvorite ovu stranicu, poslušajte razgovor francuskih školaraca. Nakon što ste poslušali tekst, možete riješiti zadatak broj 1. Aktivite 1. L'amitié, qu'est-ce que c'est? Zadatak je izrađen u digitalnom alatu. U preglednik upišite poveznicu bit.ly 5 l'amitié 1. Kada otvorite vježbu, odaberite podudarne odgovore i tako ih uklonite. Nastavite dok ih ne riješite sve. Ovaj zadatak razumijevanja. Sljedeći zadatak u našoj današnjoj lekciji L'amitié, qu'est-ce que c'est? Je izrađen u digitalnom alatu, pa je ponovo potrebno upisati u adresnu traku sljedeću adresu bit.ly 5 l'amitié 2. Zadatak se sastoji od osmosmjerke. Riječi koje smo poslušali u razgovoru skrivene su unutar osmosmjerke. Pronađite ih, a kao pomoć poslužit će vam slike. Povežite slike i riječi. Aktivite 2. Les adjectifs. Pridjevi. Za opis prijatelja potrebni su nam pridjevi u muškom ili ženskom rodu, u jednini ili množini. Ponovit ćemo opće pravilo za tvorbu ženskog roda pridjeva i množine pridjeva u francuskom jeziku. Za ženski rod pridjeva, pridjevu u muškom rodu dodajemo nastavak e. Primjerice, intelligent, intelligent. Za množinu ženskog i muškog roda pridjeva, pridjevu muškog roda u jednini dodajemo nastavak s ili s za ženski rod množine. Primjerice, intelligent, intelligent. Neke od iznimaka su pridjevi u muškom rodu koji završavaju na if. U ženskom rodu dobivaju nastavak ive. Primjerice sportiv, sportiv. Ili pridjevi koji u muškom rodu završavaju na e, u ženskom rodu se ne mijenjaju. Primjerice drol, u sympatik. Da bismo primijenili stečeno znanje o pridjevima, potrebno je ponovo poslušati dijalog i nadopuniti rečenice. Aktivite 3. Écoute le dialogue à nouveau et complète les phrases. Zadatak se nalazi na poveznici http bit.ly 5 l'amitié 3. Izrađen je u digitalnom alatu. Vaš zadatak je da odaberete riječ i smjestite na pravo mjesto u rečenici.
A sada slijedi zadatak pisanja, komplet le phrase. Pripremite pribor za pisanje. Promislite o svojim prijateljima, prijateljicama i nadopunite sljedeće rečenice. Mame jer ami e, meme jer ami sum, mome jer ami e, meme jer ami sum. Pazeći na oblik pridjeva koji ćete staviti u svakoj rečenici. Kada ste napravili zadatak pisanja, evo jednog listića za samovrednovanje. Promislite kako ste riješili zadatak broj 4 i odlučite. Mogu opisati prijatelje i moram još vježbati opisivanje prijatelja.